Imam ideju, naravno, da te pitam nešto sad. Odnosno, ne ja, nego znaš da ti ja uvek prenosim šta pitaju. Ne, znaš šta, bolje je da me pitaš, zato što ja ako krenem da pričam, ja sad već u tim godinama malo kad, ako krenem, bit će divlja svinja, znači, da pričam. Neće, samo je vezano za ovu pesmu, Hej Lega, ima, prenosim ti, stvarno ima puno lepih utisaka, ali čisto da vidim, da te pitam zašto je, kako je došlo od toga da napišeš tu stvar. Čak prvo da, gde je kamera, tu negde u telefonu? Tu gde sam ja, da. Da budem sad ko ne u kalendaru što rekao ženi, aj se bar pravi, aj bar probaj da se praviš da si lepa, da probaj bar da se pravi lepa. Ne, znaš šta, mi smo to izveli na ovom koncertu u Osijeku, u decembru, i onda sam ja opet da ćemo to i snimiti. Znači, to je bilo, na tom kraju smo počeli koncert i bilo je snimit ćemo, ali onda se desilo, prvo sam malo bio koronarnom, a onda je korona i sve te varijante. Uglavnom smo se skupili tek pre nekog vremena, kad smo mogli ponovo svi da izlazimo i onda smo to snimili. To je obećanje jedno. Mislim, nema predumišljaja nekog, nije predizborna kampanja, ne treba da imamo u koncertu u Osijeku za mesec dana pa da prodamo karte ili da nešto naplatim, bilo što, nego čisto gest, jedan ovako prijateljstva, zato što je Osijek za mene stvarno jedan, Osijek, ja imam ovu priču, znaš, neku svoju, to je za mene poseban grad, sad će reći, to će svaki grad kada je poseban, ne, kaže da svaki grad je poseban i ne izlazi u svakom gradu sa tom pričom. Osijek i ja smo, Osijek je bio moj argument jedno vreme, znaš, ono kad je krenulo sve ono ludilo 90. godina i kad su ovde krenuli da mi lupaju na prozore, da me zovu vojsku, ja sam uvijek pominjao Osijek, rekao sam, Osijek je jedan grad u kom se ljudi obraduju kad ja dođem, u kom se osjećam kao kod kuće i sad ja treba da me nagovori neki psihopata zamagljenih naočara, to sam baš rekao, gde su se neki naravno prepoznali, a to sam i hteo, da me nagovori da pucam na Osijek i sutra će taj kreten doći da kaže, radije ću pucati na sebe nego na Osijek, znači doći će da kaže, ajde da napadnemo Kisačku ulicu ili ajde napadnemo u drugu stranu naše ulice, znaš, ko ste vi da meni govorite, Osijek je jedan od onih delova moje, te panonske transverzale, kako sam ja to uvek zamišljao, ja sam govorio Subotica, Sombor, Osijek pa do Varaždina, gde bi se uvek i Koprivnica umešala naravno malo preko veze, preko tvog pradede Juliusa, ali kad bi ja crtao neku kartu sveta, znaš, oni su, moji su svi ovde iz ove kuće i drugi, mamina familija, svi su rođeni u istoj zemlji u kojoj je Osijek, nekad se ta zemlja zvala Austro-Ugarska, jedno vreme se zvala Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenac, jedno vreme se zvala FNRJ, kad sam se ja rodio, ali smo bili u istoj zemlji, ja taj grad računam kao svoj, posebno po nekom senzibilitetu i mentalitetu, jak sam govorio, Subotica, Sombor, Osijek, Osijek je 100 km od Novog Sada, znaš šta, sad imam jako puno gradova, kad bi, kažem, crtao neku mapu svoje, neke zemlje, ona bi se drastično razlikovala od mapa nekih drugih zemalja koje sad postoje zvanično u regionu, ali baš me briga, tu ne bi bilo mnogi gradova, bili bi mnogi iznenađeni da ih nema na toj karti, ali Osijek bi svakako bio, uvek u svakoj kombinaciji. Ne govorim to samo sad napamet, geografski ili nešto, nego Osijek je bio recimo taj, kako sam rekao, moj argument, onda na prvom koncertu koji sam imao u Tuzli, Sarajevo, prvo u Tuzli, pa u Sarajevu, kad sam prvi put dobio hrvatsku vizu da prođem kao stranac, nešto malo to tranzita, da se ogrebem od Županje do ne od Županje, u stvari od Batrovaca do Županje, u stvari to je Lipovac, od Lipovca do Županje, da malo prođem, smugnem kroz Hrvatsku i tu sam skrenuo od ovog, prešavši Savu, znaš, onda smo od Orašja, prema Tuzli zaustavljamo jedan auto, osječke registracije su bili neka 4 momka, oni su išli na koncert u Tuzlu, znaš, iz Osijeka u Tuzlu, znači ono, u drugu zemlju, da bi gledali nekog iz treće zemlje, pošto svi se umeđu vremenu raskantali. I onda se mi oslovljavamo kao presretače, oni se identifikuju kao presretače Osijek i ja sam strašno ponosan kad negde vidim na nekom koncertu tu njihovu transparent, znaš, oni uvijek to donesu na platnu, ono presretače Osijek. I ima jedna ekipa koja isto ima ono kao Osijek tvoj lega grad, znači to se isto pojavi na određenim koncertima, sad kad se to pojavi recimo u Puli, Šibeniku ili negde, u okviru Hrvatska daleko od Osijeka, onda se osjećaš kao, onda se osjeća važno, ali kad se takav transparent pojavi u Kragujevcu recimo ili u Skoplju, onda se već osjećam svetski i važno. I teo sam tim ljudima malo da se na neki način, ne odužim, nikom ništa nije dužo, nego da im uzvratim te kako bi rekao, znake prijateljstva. Pogotovo što sam prvi koncert koji sam održao posle, kad sam već krenuo da dolazim sa putovnicom u Osijek, prvi koncert koji sam održao kao stranac u Hrvatskoj je bio u Osijeku. Sad neću da pričam o tome, o humanitarnom karakteru tog koncerta i razlozima, to je naravno sve razumljivo i poznato. To je bio prvi koncert, drugi je bio isto super, onaj koji smo radili u Tvrđi na Otvorenom, pogotovo zbog te čitave predigre kad je gradonačelnik gospodin Vrkić, koji ne znam da li se kandiduje na ovim izborima, ali u kojoj god je stranci, ja ne znam, ima moj glas u svakom slučaju, ona se onda primio i dao svemu tome jedan onako, kako bi rekao, zvaničan, znaš da te vole, ali ako je tu i gradonačelnik i čita priča, onda je to onako baš bajka, znaš, ono. I onda sam imao jedan mali nastup, u stvari predavanje na fakultetu u Osijeku, znaš, i to, oni su me tako primili kao nekog do koga im je stalo, znaš, tako sam u Osijeku uvek imao, sad, potrefilo se, da ne pričam da ono bio rekordni koncert u Osječkoj areni, prvi koji nisam držao u onoj staroj dvorani u Tuškancu, kad je bio recimo za nekih 30 minuta prodat online, znači to je isto ostalo, wow, baš smo se jedni drugi zaželeli. Međutim, i sad ovaj koncert koji sam imao prvi put kao stand-up, znači to je bio koncert u stvari jako zeznate, da ne upotrebim neku drugu reč za mene, zato što ja, sad možemo da pričamo o tome, nisam imao lekarsku dozvolu da nastupim tu. Ali sam znao, kao ono neko kad se uplaši aviona ili nečega, onda kažu to je savjet da odmah posle toga brzo to uradiš da bi taj strah pobedio. I ja sam taj koncert radio i pored sugestija nekih stručnih, da to možda nije najpametnije, zato što sam znao da ako negde mogu da nastupim i ako negde treba da stavim to sve na probu, onda to najbolje da bude u Osijeku. I onda smo izveli tu pesmu, baš sam ga sad napravio dobar uvod oko svega ovoga. I ona je bila onako, tu sam gledao da ubacim neke te osječke toponime i termine, Lega, Dumina, sve ono, nije nažalost sve moglo da stane, ali su izašli tamburaši koji su isto na svom, osam tamburaši moji su na svom u Slavoniji, nema tamburaša nigde, osim u Vojvodini, konkretno u Bačkoj, ja mislim i u Slavoniji, znaš, ovi drugi tamburaši su svi okej, neke kineske verzije. Međutim, to je bilo važno da se oni malo pokažu pred svojim kolegama i tako dalje. I ostalo, kažem, to obećanje, snimit ćemo, koje je do sad malo bilo na stand-by-u, ali takav je bio uopšte sticaj okolnosti i ja sam vrlo sretan, znaš, ne znam da ću ikad više, što kažu, nastupiti u Osijeku, ne zato što se nešto fatalno kao loše osjećam, nego što se desi neke idiotske situacije kao sad ova korona ili ko zna šta sve može da bude, ali se nadam da će tamo biti izvođena i bez mene u raznim situacijama i da će slavonski tamburaši je uvrstiti u svoje repertoare, jer ona će vredati tek onda kad je zapevaju drugi, a ne ja. Zato su je u ovom snimku i ovoj verziji, kao i na koncertu gde smo je počeli, pevali i Enrico Horvat i Mića Svirčev iz Gospon tamburaša, jer to je praktično njihova pesma tamburaška, ona je čista, ekološki, nema nikakve elektrike na njoj, samo tambureja. Sad, ovo ti obično ni ne prenosi, zato što ne mislim da ima nekog naročitog značaja, ali napravit ću izuzetak, pošto se javilo par likova koji su zabrinuti zbog toga što su u pesmi ne govori Osijek, nego Osek, pa eto, ali imaš nešto na tu temu da kažeš njima i majke mi. Da. Vrlo su zabrinuti zbog toga i zamolili su te da promeniš to, jer Osijek nikad neće biti Osek. Tako, otprilike. Nije ni bila ideja da bude ikad Osijek, to je arhaizam jedan koji se... Znaš o čemu se tu radi? Žao mi da neko ovako reaguje. Pominje se Osijek samo jednom u čitavoj pesmi, to kad kaže da ću biti u svom veku još i stranac Osijeku. U ovoj kući u kojoj sam ja rođen, moj dede to govorio, baka i oni su govorili s puno poštovanja, bez nekih teritorijalnih pretenzija, kao što rekao, oni su bili u istoj zemlji, ali žao me da to neko tako gleda, razumem da to postoji, znaš, ono, ali mislim, pa to nije, to ne podleže tim stvarima, ja, ti imao sam onu pesmu kao još je terca, praćen tercom suvog lišća s jednog hrasta kod Belišća. Znači, treba da budem kod Bjelišća. Nije mi jasno još malo. Nisam ja mesto Belavar otpeo mesto Bjelavara ili nešto ovako, nek sam upotrebio jedan izraz koji je onako, čini mi se u duhu bio čitao te pesme, ali žao mi što neko tako misli. Kažem, ali to su neke stvari, kako bi rekao, preuveličane. Svi oni koji tako misle, ako mogu da im se obratim, oni precenjuje te likove koji su eventualno to imali, tu ideju oko Oseka. Ja sam imao čitav niz simultanko ovde sa kretenima koji su mi pokušavali uvaliti taj poziv za vojsku u svoje vreme, 90. godina, kad su me proglasili, on sam je nosilac ove izdajničke spomenice, i kad su me proglasili izdajnikom je kao, Vukovar je uvek bio srpski grad, on završao polemiku s njima, kao student geografije. Nesvršeni do duše, kakav je bio Vukovar srpski, kakav je glupost, nije nikad bio srpski. Pa kao, to je grad koji se zove Vukovar po Vuku. Znači, to su likovi koji ne znaju, nisu čuli za izvesnu, kako bi rekli Alan Fordu, za izvesnu rečicu Vuku koja se tu uliva, nego su imali neke svoje, oni nemaju pojma. Nije kod njih bilo stvar Osek ili Osijek, ne gledaju oni to tako, oni ne gledaju to nikako, to je bila horda jedna, sticam okolnosti, horda u uniformama i tako da, znaš, ona jedna primitivna ekipa koja ne zaslužuje nikakvu pažnju, posebno u ovim razgovorima i u ovoj pesmi i toliko godina kasnije. Ali dobro, ako je to nekog povredilo, žao mi, ali mislim, kad bi sad to snimili ponovo, znaš, onda bi to znači da ispravljamo neku grešku. Nije greška, mene su tamburaši to pitali, onda sam ja nešto pitao njih. I došli smo do tog zaključka da se to izgovara u jednom dobrom delu Bačke, Bačvani, Bunjevci, govori iz Oseka, moja baka koja je, ne ova baka odavde iz ove kuće, nego iz kuće malo dalje, ali isto moja baka iz Novog Sada, rođena Mađarica, ona je govorila uvek Esek. Esek je mađarski naziv za, i što bi sam rekao da ću biti u svom veku još i stranac u Eseku, to bi bilo super, manje bolno, a u stvari je bio gospodin Orban koji je donosio sad one mape u kojima je Osek navodno u Mađarskoj. Ne znam, to je, kako da kažem, suvišno u čitavoj ovoj priči tražiti takve detalje. Ne treba tražiti zlo. Zlo ne treba tražiti u svemu, jer zlo i nije u svemu. Ima ljudi koji nisu tim stvarima opterećeni. Ja stvarno mislim da je, kad sam razmišljao o tome, iskreno da ti kažem, pišući tu pesmu, ja sam više mislio na one reči blagdan, zornica ili, znaš, ono koje su, kako bih rekao, izrazito hrvatske, i očekivao sam neke eventualne primetbe s ove strane, odakle mi uglavnom takve primetbe maligne i stižu, znaš, ono, ali da će neko reagovati novo, da će biti stranac u svom veku, još i stranac u Oseku, to mi je bilo onako. Međutim, moram ti reći, u stvari, ono na kraju, tim klincima bi poručio, pretpostavljam se radi o mlađim ljudima, znaš, da su to je stvar o kojoj pričamo, ti problemi oko Oseka i Osijeka, za koje ja se prvi put čujem, su u stvari negde iz 90. godina. Znači, to je neko ko je rođen posle 90. možda, ko sad ima 30 godina, ni ne zna šta se to dešava. Te tipove treba poslati u zaborav, njima je mesto, ne ove koji se ovo primeti, nego one na koje se sumnje da su to imali neku ideju Osijek i Osek. To je za mene stvarno potpuno jedna strana grupacija, ja se nisam libio ni onda to da kažem, a kamoli sada, iako na vrlo važnim mestima ima nekih pobornika imbecilne te teorije od Karlobaga do Virovitice, to što je bilo potpuno idiotski, nema veze, ali to stvarno nema veze s našom pesmom, jer ono što, kao u svoju odbranu, ako je nešto gaže na kraju, to vam mora reći ko je kriv, to je istina, se ne provalili da tu ipak ima nekih aspiracija teritorijalne, nekog iredentizma, to je izrazito kriv. Moram da otkrijem jedan poznati bunjevački, četnički vojvoda, zvani se Zvonko Bogdan. Jer gledajući ovu, snimajući ovu pesmu, meni strašno odgovaralo da kažem u svom veku biti stranac u Oseku, zato što nisam hteo da kažem u svom vijeku, da ne bude to baš potpuno neko dodvoravanje, i znam da bi mi to ovi kreteni ovdje zamerili, a da bi mi zamerili ljudi tamo koji misle da nije potrebno da neke stvari prevodim. Znači, mislio sam da kažem u svom vijeku stranac u Osijeku i da kažem u svom veku stranac u Osijeku, to mi se činilo bački, vojvođanski, i onda sam otišao na YouTube da vidim da li sam ja to siguran da je moj idol četnički vojvoda Zvonko Bogdan u svojoj pesmi Ančice, bančice, neka peva Ančice, bančice, neka peva Ančice, plavčice, nema veze, ali uvek kaže ja sam Seka iz Oseka, trgovačka kći. I meni je to bilo toliko slatko, znaš, ta pesma koju od malena znam i volim, da sam, to je presudilo, apsolutno, a to što je, ako sam za nešto kriv, kriv je Zvonko Bogdan i njegova ideologija i na njega treba obratiti pažnju, on je taj prikriveni, a ne ja. Žao mi je, nadam se da će pesma ipak i kao takva opstati i sa ovom greškom ili propustom i da će svi oni koje eventualno budu svirali i voleli u svojim verzijama pevati onako kako im odgovara. Da smo u veku ili u vijeku i u Osijeku i u ovom stoleću sam u Osječkom proleću i šta god treba da nek nameste kako god im odgovara, znaš, ono samo da se mi razumemo i da ostanemo na ovoj u ovoj vezi u kojoj smo, tajnoj vezi o kojoj sam pričao, o kojoj smo sve ove godine, a ja sa svoje strane jedino mogu da obećam, dođem sledeći put na koncert, ja ću na koncertu, ako bude na mene došao red u toj strofi, otpevati u Osijeku da smo svi mirni. Za mene je Osijek uvek bio Osijek, ako sam nekad rekao Osijek, za njega to je bilo samo zato što mu tepam, a ne zato što imam bilo kakve druge navike.